Dragana Jokić jedna je od rijetkih ženskih instruktora vožnje u Sembiriju pod Majevičkom kraju. Od oca je naslijedila autoškolu koju danas uspješno vodi sa suprugom Darkom. Njen otac Boško uspješno je vodio autoškolu od 1990. godine. Nakon njegove iznenadne smrti, Dragana se hrabro uhvatila u koštac sa svim poslovnim problemima koje sa sobom nosi samostalni biznis. Bez iskustva, ali sa urođenim mentorskim talentima, preuzela je očevu firmu i za kratko vrijeme proširila posao. Samim tim razbila je sve predrasude o ženama u takozvanom muškom poslu. Danas njena autoškola raspolaže sve kategorije vožnje. Ovim poslom bavim se već 10 godina, radim kao instruktor vožnje i naravno kao i u svakom poslu žena u muškom svijetu susretala sam se sa predrasudama, komentari da žena ne može podučiti dobro kao muški instruktor. Ipak mišljenja se mijenjaju, žene se više odlučuju baviti ovim poslom, naravno i kandidati mijenjaju mišljenja, čak šta više ponekad i insistiraju da rade sa ženskim instruktorom jer su žene pažljivije objašnjavaju i mirnije podnose greške. Ženski instruktor je pun pogodak za Jovanu Mijatović, koja se trenutno obučava u Draganinoj autoškoli. S obzirom da je ženski instruktor lakši nam je svima jer je Dragana prvenstveno opuštenija i svaku našu grešku okrene na šalu, što je nama velika olakšica i lakše učimo uz to, tako da smatram da je mnogo, mnogo bolje da je ženski instruktor kraj nas nego muški, prvenstveno kraj nas djevojaka. Među mlađim polaznicima sve češće su i kandidati starije životne dobi. Instruktori kažu da ih to ne čudi, jer životne potrebe sve više nameću odluku za sticanje vozačke dozvole u zrelim godinama. Ipak, trend po kojem mladi nakon navršenih 18 godina odmah kreću na obuku još uvijek je najviše zastupljen. Svakako da je potreba, pogotovo nama mladima, jer prvenstveno shvatamo da sutra kada bi htjeli da se zaposlimo, ne bi mogli da se zaposlimo, jer sve češće nam traži te vozačke dozvole, bilo koja struka da je u pitanju. Tako da i bez obzira na cijene, mislim da svi shvataju koja je to zapravo potreba današnjice. I zaista jeste potreba, ali se pokazala i kao luksuz za mnoge porodice. Jer sa novim cijenama vozačka dozvola danas košta blizu 1000 maraka. Ali pošto roditelji znaju da ih ovaj trošak sigurno čeka u dogledno vrijeme, novac se uspije obezbijediti. A s obzirom da sam ja znala da i željela sam da položim čim napunim 18 godina, ja sam novac pripremila. I svjesna sam da će mi to trebati, nije mi bilo žao, niti mojim roditeljima bilo žao da se tako nešto da. Jer jeste udar, ali opet sve u svemu svrsishodno je. Vlasnici nove cijene pravdaju nizom aktuelnih poskupljenja na tržištu. Počev od poskupljenja održivosti voznog parka, poskupljenja goriva, sama najavljena poskupljenja vozila u nabavci, gume, maziva, sve je to utjecalo na ukupno poskupljenje vozačkih ispita. Kako ne bi izgubili kandidate, gotovo sve autoškole nude mogućnost plaćanja obuke na rate. Također Dragana Jokić ima još jednu olakšicu, a to je da firmu vodi zajedno sa suprugom, koji je također instruktor. Zajedno rješavaju sve probleme u vezi porodičnog biznisa sa nadom da će njihov sin u dogledno vrijeme nastaviti njihovim stopama.